Dakle, na Trgu Bana Jelačića možemo na štandovima građanima objašnjava zašto organizira prosvjed u subotu na Markovu trgu. To je zajedno s još 10 stranaka od centra naljevo. Jedna od tih stranaka je SDP, čiji potpredsjednik Siniša Hajdaš Dončić došao u studio. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Gospodine Hajdaš Dončić, evo možemo, vidimo tamo građane vabi da dođe na prosvjed na Markovu trgu. Kaže gospođa Urša Raukar Gamulin da vas nije strah, pa je, da ne bi se odazvali ljudi, pa zato niste organizirali to na Trgu Bana Jelačića, nego na Markovu trgu. Što komentiraju neki poput analitičara, recimo Puhovskog ili Bertešavaja kod nas u studiju. Puhovski mi je najdraži politički analitičar. Da biste snagu mogli pokazati da to napravite na glavnom trgu, što se kaže svi Hrvati. Gledajte, dok u SDP-u postoji zdrav razum, dakle niti takozvani politički analitičari od Puhovskog pa nadalje, isto tako ni PR-ovci neće provoditi politiku SDP-a. Politiku SDP-a provodi predsjedništvo SDP-a. Dakle, to je prva hipoteza. Nadalje, Markov trg ima simboličko značenje. Dakle, ovdje su institucije. I Sabor i Vlada. Idealno mjesto za iskazivanje bunta je Markov trg. A i treći razlog, vi znate da je već 2 godine on zapravo ograđen. I to je isto simbolično. Znači, ljudi moraju moći protestirati ispred institucija ako nisu zadovoljni sa radom institucija. SDP nije zadovoljan, SDP misli da su hrvatske institucije okupirane i ovaj prosvjed je zapravo najava izbora i zapravo one glavne premise da mi moramo osloboditi Hrvatsku od korumpirane skupine klijantele kroni kapitalista. Dakle, vi očekujete da bi to bila neka točka preokreta, taj prosvjed? To će biti jedno iskazivanje nezadovoljstva, jer i sami znate da 75%, čak možda i više građana u svim anketama misli da Hrvatska ide u krivom smjeru. A ovo je samo jedna onako loša sol na otvorenu ranu hrvatskog društva. Dakle, loša sol koji je samo iz razloga jer misli da može Plenković stavio na otvorenu ranu. Dakle, postavljanjem osobe koja nije mogla po nikakvim karakteristikama, po nekakvom backgroundu, CV-u, biti izabrana za državnog odvjetnika. Koga vi očekujete na tom prosvjedu? Očekujemo građane, jer mi razgovaramo s građanima. Očekujemo naravno i naše stranačke kolege i kolegice. I očekujemo sve one koji vide da ovo nije generalno dobro i da se treba suprotstaviti ovakvom načinu upravljanja Republikom Hrvatskom. Dakle, vi računate da bi tamo mogli doći neki glasači Mosta ili Domovinskog pokreta koje niste uključili u organizaciju? Gledajte, svi su dobrodošli. Dakle, oni koji iskazuju na jedan miran i civilizirani način, dakle, otpor i prosvjed. Dakle, nije prosvjed da napadamo oruđem, nismo u vrijeme seljačke bune, zgrade institucije, nego da jasno dolaskom, povikom, urlikom i pozivom preokrenemo situaciju u Republici Hrvatskoj. Ali prosvjed centra i ljevice, mislim, od centra naljevo. To znamo. Jel danas srijeda? Je, znači to isto znamo. Dobro, ali mislim, koja je logika pozivanja glasača drugih opcija kad oni nisu uključeni u prosvjed? Pa je slobodan je prosvjed. Može doći, hoćete vi doći, možete vi doći, ja vas pozivam. Znači, prosvjed je slobodan. Može doći ko hoće. Svatko ko je nezadovoljan. Pa to mi je jasno da ste pozvali da dođe svatko ko hoće, ali vas pitam, očekujete li zaista da se njemu odazove netko tko je ovih drugih opcija? Jer su čelnici tih stranaka rekli da ih niste zvali uopće da dođe. Ja znam da hoće doći ko neće. Zašto niste zvali Grmoju i ne znam? Dakle, ponavljam, simpatizeri i građani, svi koji smatraju da Hrvatska ne ide u dobrom pravcu, su dobrodošli na prosvjed. Mi smo se kao lijevi centar odlučili da organiziramo sami prosvjed. I to je to. Dobro, zadržite misao ako ste imali oko prosvjeda i oko drugih stvari. Možda ste vi imali misao, idemo ja vas slušam. Do Hrvatskog sabora čuti predsjednika Gordana Jandrokovića koji ima preskonferenciju nakon proširene sjednice predsjedništva. Sabora, već ću dati one najvažnije informacije koje su bitne za preseljenje Hrvatskog sabora i koje sigurno zanimaju i naše građane. Dakle, točna informacija, Hrvatski sabor privremeno će se preseliti u prostore Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. To će se dogoditi u idućem razdoblju i mi smo u ovome trenutku
u dogovorima sa predstavnicima Ministarstva obrane kako će taj proces teći. Kako je do toga došlo? Dakle, podsjetio bih na to da smo prvo formirali povjerenstvo u Hrvatskom saboru. Na čelu tog povjerenstva je tajnik Hrvatskog sabora jer je on formalno sukladno zakonu nadležan za te vrste projekata i za te vrste poslova. Tako da je formirano povjerenstvo koje je u ime Hrvatskog sabora raspisalo javni poziv gdje smo zatražili i željeli vidjeti postoji li interes da se na komercijalnoj osnovi osigura smještaj Hrvatskog sabora za vrijeme dok traje obnova naše zgrade. Taj javni poziv nije bio obavezan, dakle mi smo mogli ići u neku vrstu direktne pogodbe, ali da bismo otklonili bilo kakvu pomisao da je nešto netransparentno ili da nije u skladu sa zakonom, moralom i bilo čim drugim, išli smo naravno na javni poziv da vidimo kako tržište diše i ima li takvih zgrada i takvih prostora koji bi mogli uspješno nadomjestiti zgradu Hrvatskog sabora. Dobili smo dvije ponude, o tome ste već bili informirani. Međutim, nakon analize povjerenstva zaključeno je da niti u funkcionalnom smislu, niti financijski te ponude ne odgovaraju Hrvatskom saboru i da ni jedna ni druga ponuda nije kvalitetna što se tiče onih zahtjeva koje kao Hrvatski sabor imamo. Važno je isto tako naglasiti da smo išli prema privatnim ponuđačima, dakle ne prema državnim tijelima, iz toga što smo željeli sve djelatnike Hrvatskog sabora preseliti onda u taj prostor. Zato smo i govorili o 7000 kvadrata i to je bila osnovna intencija zašto smo prvo gledali izvan državnih kapaciteta. I kako sam kazao, budući da nije ni jedna ni druga ponuda dobra, onda smo išli analizirati što nam nude državni prostori. Predstavnici povjerenstva obišli su zgradu Nacionalne i sveučilišne knjižnice i Hrvatsko vojno učilište dr. Franjo Tuđman. Nakon analize procijenjeno je da ova druga lokacija je bolja za Hrvatski sabor i sam sam obišao taj prostor prošli tjedan i zaista mogu sa zadovoljstvom reći da ćemo tamo moći kvalitetno organizirati rad. Neće svi djelatnici Hrvatskog sabora moći biti u tim prostorima, ali sve ono što je vezano uz plenarnu sjednicu, dakle i glavna dvorana i dvorane za sastanke odbora, prostor za klubove zastupnika, prostori za predsjednike odbora, za predsjednika i potpredsjednike Hrvatskog sabora, za one službe tajništva koje su u funkciji plenarne sjednice, svi će moći biti smješteni u prostor vojnog učilišta, a službe kao što su kadrovska, računovodstvo, financije, sve ono što nije u funkciji plenarne sjednice, ostaće u zgradi u Demetrovoj ulici. Tako da, evo, tu odluku smo donijeli, potpisat ćemo ugovor s Ministarstvom obrane, neće biti, dakle, komercijalnih nikakvih troškova, kao što bismo imali da idemo prema prostorima koji nisu u državnom vlasništvu, uložit će se određena sredstva u obnovu nekih prostora, u prilagodbu nekih prostora koji su nama važni za rad Hrvatskog sabora, i očekujem da će sve biti pripremljeno i da će zastupnice i zastupnici budućeg saziva od prvog dana moći ići u prostor koji je, dakle, zgrada Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. Tu imam i sliku, donio sam jer sam vidio u medijima da su se pojavile neke fotografije vojarni, to su one starije zgrade. Ovo je taj prostor, dakle, to je vrlo moderna zgrada, ona je relativno nova. Velika je i ova dvorana za plenarnu sjednicu. Imamo uvjete, dakle, i sigurnosti koje zadovoljavaju. Tamo je i restoran kojim upravlja isto tako državno poduzeće Pleter. Postoji prostor za parkiranje. Tako da mi se čini da imamo sve ono što je potrebno da bi Hrvatski sabor mogao kvalitetno raditi. Evo, molim pitanja oko toga. Ili idemo dalje odmah na druge teme? Ne, ima i oko ovoga. Znači, koliko dugo onda
da planirate da ćete tamo biti i kažete treba prilagoditi, znači to je nešto što se stigne do idućeg saziva, ako možete objasniti. Da, da, sasvim sigurno, mi ćemo već, kažem, ovaj tjedan, idući tjedan dogovoriti sve s Ministarstvom obrane. Moraju i oni naći neke u okviru tog kompleksa zamjenske prostore za svoje djelatnike, ali to je čista tehnika i operativa i bit će sasvim sigurno sve spremno za iduću sjednicu, za početak novog mandata Hrvatskog sabora. Koliko ćete biti tamo, koliko će ovdje trajati obnova? Ha, ovisi koliko će trajati obnova. Procjene su od 2 do 3 godine. Dakle, vidjet ćemo i kada se javni, odnosno natječaj će biti objavljen vrlo skoro za obnovu Hrvatskog sabora. Kad vidimo kakve su ponude, kakva je dinamika izgradnje, onda ću moći precizno odgovoriti, ali po ovim prvim procjenama radi se o razdoblju između 2 do 3 godine. Znači li to da ste onda od svibnja tamo? To ćete nekog mlađeg morati prevariti. Zanima me još gdje idu onda ovi studenti, tamo su joj tako bili polazni? Ne, dakle to je jako, jako veliki to kompleks i postoje prostori u razgovoru i sa čelnim ljudima vojnog učilišta. Dogovorili smo se da ćemo vrlo pažljivo to rasporediti tako da nitko ne gubi na komoditetu, onom nužnom koji mora imati, ali ima dovoljno prostora, koliko sam shvatio, da se i njihov rad nesmetano odvija, a i da Hrvatski sabor može tamo zasjedati. Đoković jutros je na odboru za pravosuđe profesorica. Ajde, može, evo još obnovu da završimo tu temu. Može. Znači, kolika je bila cijena ovih ponuda koje su odbijene i koliko će financijski sad iznositi trošak ovih prilagodbi novih? Da. O tome ćemo razgovarati sa tajništvom Hrvatskog sabora. Dakle, sasvim sigurno je da nemamo više najam prostora, on je bio jako visok i za jednu od ponuda brojao bi se u milionima eura u te 2 do 3 godine. Toga sada nema. Koliko će točno biti potrebno za obnovu, ne mogu sa sigurnošću reći, to će pogledati i pregledati naše stručne službe, ali imamo predviđena sredstva za to. To će sutra tajnik tumačiti, dakle, ne bih ulazio sada u te detalje, sve ćete imati vrlo jasno i transparentno. Evo samo još jedno kratko pitanje, znači kad točno počinje preseljenje i hoće li biti organiziran možda neki obilazak za novinare da vidite? Pa o tome sam razmišljao, ovo drugo svakako volio bih da vidite o kakvim se prostorima radi, tako da i sami steknete uvid u ono što smo odlučili, vjerujem da ćete isto tako reći da se radi o dobroj odluci. A kada će točno krenuti preseljenje ovisi o dinamici izbornog ciklusa. Mi pripremamo sve tako da u trenutku kada se donese odluka krenu radovi na pripremi tog novog prostora. I samo još s obzirom da ste na vojnom učilištu, a evo jutro smo vidjeli u sabornici 5 zastupnika, hoće li taj jedno vojno okruženje pridonijeti bolje disciplini zastupnika? Ja mislim da to samo stranačka stega može regulirati, a vojno okružje možda u prvi trenutak će motivirati neke, a kasnije će to ovisiti o njihovom političkom angažmanu i voljnom momentu. Dakle, to će biti jedan onako povijesni moment, da će stati presegnuti neki drugi, a ne ovdje. Da, to je istina i vjerojatno onako malo je svima neobično. Ja sam dugo već više od 20 godina u politici i ovo je ipak bilo središnje mjesto hrvatskog političkog života, nekako smo se svi na to navikli, sasvim sigurno i vi. Međutim, moramo obnoviti ovu zgradu, ona je povijesna, ona je sada već dugo, dugo godina bez ozbiljnih ulaganja, potres je ju je znatno uzdrmao i morat ćemo jednostavno prihvatiti tu realnost da ćemo jedno vrijeme zasjedati izvan ove zgrade. Jutros je na odboru za pravosuđe profesorica Zlata Đurđević sa Zagrebačkog pravnog fakulteta rekla da provjera sigurnosti koju je prošao gospodin Turudić kada je postao predsjednik Visokog kaznenog suda nije ista ona koju bi trebao proći kao kandidat za glavnog državnog odvjetnika. Čuli smo jučer i predsjednika vlade i ministra pravosuđa, oni smatraju da tu nema apsolutno ništa problematično, pa kako vi kao čelnik tijela kojega imenovalo gledate na tu cijelu situaciju, bi li bilo dobro da se postigne politički konsenzus i da gospodin Turudić prođe sigurnosnu provjeru za koju između ostaloga i dao potpis ako nema ništa sporno u tome? Dakle, vi sad insinuirate da bi jedno rješenje bilo dobro i to je ono koje zagovara jedna, pa rekao bih, politička opcija.
Dakle, ovako, različita su tumačenja. Vidio sam recimo što kaže profesor Palić, odvjetnica Alaburić, koji suprotno govore od ovoga što govori profesorica Đurđević. Dakle, očito da struka tu nema jedinstven stav. Ono što mogu govoriti ja kao pojedinac, vidio sam da su rađene sigurnosne provjere za gospodina Turudića 3 puta, zadnja je iz 2019. godine i ona još uvijek važi. Dakle, imamo sigurnosnu provjeru gospodina Turudića. Ono što me je jako iznenadilo, a mislim da ste to i vi jučer nekoga pitali, vezano za to da Sabor ima neku ulogu u sigurnosnoj provjeri, dakle za to ne postoji nikakav pravni temelj, niti ne postoji nikakav članak, niti Ustava, niti zakona, niti Poslovnika Hrvatskog sabora. Sabor tu nema nadležnosti. I iz tog razloga mi je ta teorija o Saboru kao tijelu koje bi trebalo provesti, odnosno zatražiti sigurnosnu provjeru, pomalo nevjerojatna. Vidio sam danas i zaključke odbora koji, dakle, smatra da je procedura ispoštovana, da je sve bilo u skladu sa zakonom, da je sve napravljeno onako kako treba biti. Glasovalo se na odboru, 7 je bilo za zaključak takav, a 3 je samo bilo, dakle 3 oporbena zastupnika od 6 bili su tamo i iskazali svoje nezadovoljstvo dosadašnjom procedurom. Pa i to govori kakvo je stanje onda u oporbi kada je u pitanju odabir gospodina Turudića. Ako biste dobili puno eksplicitnije tumačenje zakonskih rješenja kojima je ovo regulirano pitanje, biste li kao političar potencirali zapravo da se onda napravi ta sigurnosna provjera u slučaju gospodina Turudića? Ne, postoji zakon. Dakle, ne možemo raditi sigurnosne provjere onako kako si netko to zamisli, zato što mu to politički odgovara. Dakle, postoji jasna procedura, postoje pravila igre i ne može netko reći sad, on je meni sumnjiv, sad ću ja njega sigurnosno provjeravati. Dakle, ovdje se radi, kada vas sigurnosno provjeravaju, to je na određen način ograničavanje vaših ljudskih prava. Dakle, ne može neko po volji vlastitoj, po nekoj vlastitoj procjeni reći ovdje treba sigurnosna provjera, a ovdje sigurnosna provjera ne treba. Dakle, mi nismo radili niti sigurnosnu provjeru za predsjednika Vrhovnog suda, neko će sad reći to nije isto, ali je procedura vrlo slična. I u ovom slučaju, po meni, sve pretpostavke i svi proceduralni zahtjevi su ispoštovani. I Hrvatski sabor je u konačnici sa 78 glasova donio odluku o tome da gospodin Turudić bude državni odvjetnik, a današnja sjednica odbora mi je vrlo znakovita, s obzirom da je samo 3 saborska zastupnika iz oporbe glasovalo protiv ovog zaključka koji potvrđuje da je procedura provedena u skladu sa zakonom. Imam još jedno pitanje za vas. Učili se video koji je predsjednik vlade objavio na Twitteru, odnosno na društvenoj mreži X, tumačiti kao da ste već ozbiljno krenuli u kampanju. Podsjeća jako na one inače videe, odnosno spotove koje gledamo u kampanji. Da, vidio sam da je to tema jutros. Vidio sam isto tako jako puno onih banera na portalima koji su financirani vjerojatno od strane SDP-a, od strane Možemo, pa dakle postavite njima pitanje jesu li oni u predizbornoj kampanji. Ovo je jedan od spotova koji znam jer sam provjerio nije financiran državnim sredstvima, nego je jedan od spotova kakve smo već viđali i ranije. Dakle, nije ovo dio nikakve predizborne kampanje, ovo je dio uobičajenih aktivnosti predsjednika vlade. Pretpostavljam da je, ako nije državnim, onda je vjerojatno financijski, onda je stranačkim, ali ono što je važno, dakle, nema nikakve zlouporabe državnih sredstava za stranačku promidžbu. Ali mirišali barem izbore u svijetu, s obzirom na taj video? Ne znam kako to možete mirisati video, ja to još nemam tih spoznaja i mogućnosti. Dobro, još što se tiče ovih izbornih provjera, dakle, vama je potpuno sve jasno papire. Pa jasno mi je, da, ne znam što je sporno. A što, ne znam, na što ciljate? Evo vidite da struka priča jedno, jedna politička struja priča drugo, treća, preko tome postoji nekakav
Da. Ali već smo se naučili, ja mislim da smo se već naučili da postoji struka koju poštujem, ali ta struka ima i svoje političke preferencije. I onda vrlo često oni stručnjaci koji imaju jedne političke preferencije govore jedno, a oni stručnjaci koji imaju druge političke preferencije govore drugo. Dakle, struku poštujem, struka je ta koja mora zaista pisati pravila, komentirati, ali isto tako dozvolite da i mi kao političari koji smo dobili legitimitet hrvatskih građana, isto tako imamo što za reći. Dobro, smatrate da onda ta procedura treba biti jasnija, a ne da je svatko tumači onako kao nje... Ali što nije jasno u proceduri? Ne, ne, vi mi recite što nije jasno, pa ću se ja referirati na onda na to što nije jasno. Pa koliko vidim nije mogao, ne, nije mogao, ne. Ne. Dakle, postoji sigurnosna provjera koja je provedena 2019. godine i ona ima svoj rok trajanja 5 godina. Zakonom, koliko sam vidio, nije predviđena sigurnosna provjera na način na koji to traži predsjednik Republike ili na koji to traži oporba. Dakle, nema tu ništa sporno. Ajde, idemo se vratiti sada na izbor možda predsjednika Vrhovnog suda, odnosno predsjednica Vrhovnog suda. Prijedlog predsjednika je bila gospođa Đurđević, profesorica Đurđević. I tada je predsjednik, što je potvrdio, ako se ne varam, kasnije Ustavni sud, išao mimo procedure koja je bila zakonska, koja je bila u skladu sa zakonom. I isto tako se vodila velika politička tada bitka, velika politička rasprava, bili su jako veliki pritisci od strane predsjednika i od strane oporbe i na kraju je provedeno onako kao što kaže zakon. Dakle, ovo su situacije u kojima se vodi politička bitka, očito. I očito se tu vodi rasprava, očito da jedan dio struke govori jedno, drugi dio struke govori drugo, s obzirom na političke preferencije. Ja ovo doživljavam kao uobičajenu političku aktivnost, posebno s obzirom da smo ušli u izbornu godinu. Ne. Predsjednik vlade je stalno komunicirao da je zatražio rezime. Rezime? Je. On je govorio, gledajte, možda negdje je rekao, samo malo, možda je jednom prilikom rekao i ovako kao što vi kažete, ali slušao sam i u veliki broj puta kada sam slušao ili bio uz njega, govorio je o rezimeu 2009. do 2019. A zašto ste onda, zašto su promijenjene, ako je to tako kako vi kažete, informacije na službenim stranicama vlade, one izjave o novoj sigurnosti. Ali vi sad ulazite sad, tražite ono iglu u stogu sjena i pokušavate sad nešto iskombinirati. Dakle, predsjednik vlade je govorio o rezimeu. Predsjednik vlade je govorio o rezimeu dosadašnjih sigurnosnih provjera. I ja sam to tako i doživljavao dok nije predsjednik Republike postavio pitanje da nije tražio novu sigurnosnu provjeru. Onda se otvorila rasprava, imali uvjeta za novu sigurnosnu provjeru i onda smo došli do zaključka da nema i da zakon ne definira na taj način kao što govori predsjednik novu sigurnosnu provjeru. I kažem vam ponovo, ne možemo zato što imamo neki politički cilj tražiti da se ide u sigurnosne provjere zato što je tako. Imam dojam da je neko možda u krivu. Postoje službe koje su zato nadležne, postoje u konačnici, ako je netko imao neke suspektne materijale i iz USKOK-a, pa mogao je upozoriti onda kada je sve to skupa krenulo. Konferenciju Gordana Jandrokovića potvrdio informaciju neslužbenu da će Sabor seliti na Črnomerec. Sve je sa mnom pratio Siniša Hajdaš-Dončić, potpredsjednik SDP-a. Dakle, zasjedat ćete na Črnomercu, vam to ok? Ok, ako je jeftino, a trebalo je biti reodržano vlasništvo, to je puno bolje rješenje nego da se plaća skupi najam. Dakle, da se mogu otvarati još neka druga pitanja opravdano, da li možda bilo pametnije da se gradi novi neki centar primjerice na Savi, a da Sabor bude zapravo konzerviran kao jedna povijesna zgrada i kao jedan muzej, gdje bi se možda moglo na početku uvijek svakog zasjedanja otvoriti, ali zapravo zbog funkcionalnosti to bude negdje na ulazu u grad, što je bilo puno bolje, ali mislim da sadašnja garnitura koja upravlja Saborom baš nema takvu viziju. Dobro, vidjet ćemo ko će sjediti u tom Saboru poslije izbora, koji će svakako biti u međuvremenu, jer novi saziv ide tamo. Koliko shvaćam, sam shvatio ja i Jandrokovića, on je to tako i nekako si zamislio. Da, a hoće li on onda voditi dalje sjednice
Ne. Na Črnomercu? Mislim da ne. To zato što? Zato neće pobijediti na izborima HDZ-a. Zato će izbori i nadam se da će zbog izlaznosti velikog broja građana da će se promijeniti smjer, da će se promijeniti smjer Hrvatske. Kaže Jandroković da pitamo vas i možemo, jeste vi u predizbornoj kampanji s obzirom na to da smo mi pomislili zbog dobro, ovoga spota? Ja sam spota. Nas pita, mi jesmo u predizbornoj kampanji. Dakle, jasan je odgovor vaš, jeste? Da, jesmo. Jer očekujete izbore što sutra? Pa mi očekujemo izbore što prije, zalažemo se da budu izbori što prije, ali oni mogu biti i do 9. mjeseca ove godine. Dakle, a čini li vam se da je signal ovaj spot za koji je Jandroković potvrdio da sam je čovjek nije financiran da je, državnim nego novcem? Da je HDZ-ovim nego novcem financiran i da je to isto priprema ono zagrijavanje HDZ-a. Znači ono, pa znamo svi da su izbori blizu, pa vi ste cijelo vrijeme u predizbornoj kampanji. Je li to travanj ili svibanj? Ne, to ovisi samo jednom čovjeku. Dobro, sad po ovome kako stvari stoje da je saborska sjednica sazvana do 22. Mogu onda bi to bilo onda bi to bilo do 12.5. zadnji rok, tako se računate. Ali to bilo ovisi samo jednom čovjeku u Hrvatskoj. Samo jedan čovjek odlučio svemu. Milanović? Ne. Jer mislim kad to pitamo Milanović, iz vladajućih, Milanović, oni kažu da predsjednik odlučio datum izbora. Predsjednik ima vrlo uzak manevarski prostor. Ima taj prozor od 4 nedjelja. Par nedjelja ima ono u ovome dijelu. Dakle, to odlučuje samo jednom čovjeku kada će naložiti svojim kolegama iz svoje partije da glasaju za raspuštanje parlamenta. Dakle, samo jedna osoba to zna u Hrvatskoj. Dakle, računate da će onda izbori biti brzo, ali neće biti sutra kao što vi pozivate u pozivu na ovaj prosvjed u subotu. Pa mi zbog situacije kako je u Hrvatskoj pokažemo da sabor treba raspustiti odmah. Dakle, u sad, sutra, preksutra, u petak. Ali to kažem, zbog ove priče s Turudićem. Kaže pa mi Dario Hrebak, ponovio, koji je član vladajuće koalicije, da ste vi tu priču iz oporbe prenapuhali nismo. I da to nikako neće biti neka točka preokreta i nešto zbog čega će ljudi glasati za vas, pa, a ne pa za nismo, njih. Pa nismo, gledajte, to je svim normalnim ljudima u Hrvatskoj zapravo točka preokreta. Jer je vidljivo koliko duboko, koliko daleko može ići takozvano umiveno europsko lice HDZ-a. Dakle, gospodin Narcis ili drugim imenom gospodin Andrej Plenković. Dakle, Hrvatsku gura lagano prema ono Orbanovoj Mađarskoj ili Vučićevoj Srbiji. I to je činjenica. Sa tom, reći ću, on je zapravo freak control. On želi kontrolirati apsolutno sve. I naravno, iz njegovog izričaja je vidljivo. Dakle, svima koji onak nisu lagano retardirani u glavu, mislim to pod navodnicima, da on želi kontrolirati procese u DORH-u, da ne daj Bože slučajno ne bi izlazile nekakve poruke, kao što su izlazile poruke između Turudića i recimo Josipe Rimac. Dobro, on za Turudića u slučaju kaže da je to ad acta, predsjednik Republike s druge strane kaže da nije ad acta i misli da se to može spriječiti u smislu da Turudić prisegne i dođe na dužnost. Kako to? Vrlo jednostavno, može se spriječiti izborima. Znači, ako će biti izbori prije 5. mjeseca, može se spriječiti da definitivno bude izabran normalnim natječajem osoba koja svojim ugledom zadovoljava poziciju da bude državni odvjetnik. Znači, to je jedini sad način. Ovo zamagljivanje stvari o sigurnosnim provjerama, da, ne, pravna tumačenja, ponavljam, to kod da ja vas pitam, gospod Bobić, je li danas Valentinovo? Vi mi kažete da, on možda nije idem pitat Sovu, sad mi treba sigurnosna provjera, pa ne treba mi. Znam da taj čovjek ne može biti državni odvjetnik. Dobro, sad ne treba. Pa malo prije ste tvrdili vi i svi vaši da je nužna provjera Turudića. Kad sam ja to tvrdio? Pa što će pratiti? Mislim, vaši kolege na odboru za pravosuđe da je potrebna. Što će vam, skoncentrirajte se malo, što će mi sigurnosna provjera ako sam bombardiran ono tjedan dana s porukama suspektnog sadržaja između kandidata za državnog, da mi sigurnosna provjera kaže ah, on možda ne bi trebao biti, pa vidim sam. Znači, dobro, ovo je sad novum jedan, da uopće smatrati da ne treba vam sigurnost. Što će mi sigurnost, pa nisam retardiran u glavu, pa dakle vidim, znači da taj čovjek ne treba biti, za to mi ne treba sigurnosna provjera. Kad ponavljam, sigurnosna provjera, za što služi? Meni, ako sam donositelj primarnih odluka, znači u Hrvatskoj primjer ili predsjednik, ako želim nekog izabrati za neku funkciju, onda ću se informirati u SOA-i, da mi napravi, kako bi rekao Plenković, neki rezime ili sigurnosnu provjeru osobe koja treba biti, nemam pojma, ajde recimo šef DORH-a ili nešto drugo. I onda iz te provjere ja vidim da li taj čovjek može ili ne može. Ako on besprekorno čisti, ja ću ga odabrati. Dobro, sad tjerate vodu na njegov mlin. Znači, upravo je Plenković to i rekao. Znači, tražio sam i dobio rezime, može li taj čovjek biti šef
glavnog državnog odvjetništva i oni su... Ali za to mi ne treba sigurnosno... Ali kaže on, rekla da je on okej. Okay. Čekaj, ali vi slušajte što ja pričam. Za to mi ne treba sigurnosno provjere, da bi ja zaključio da on ne može biti. Ne govorim o sigurnosno provjere, nego ovom rezimeu. Čovjek kaže, naručio sam rezime od SOA-e, iz kojeg proizlazi da je čovjek okej. On je mogao naručiti bilo šta. Dakle, vidljivo je da čovjek nije okej. Okay. Dakle, neki čovjek nije okej, okay, šta će mi sigurnosna provjera? Razumijete što ja pričam, što vi pričate? Razumijem ja. I šta sam ja rekao? Pitam. A šta sam ja rekao? Da ne treba sigurnosna provjera. Ali što će mi za tu nego odluča? Da naručim rezime od SOA-e iz kojeg ja zaključim da on nije okej. Okay. No, nisam ja to rekao. Jeste, pa možemo sad, ajmo, da imamo ajmo prevrtiti. Ne, ja sam rekao da mi za Turudića ne treba sigurnosna provjera. Jer imam dovoljno javnih informacija da ga ne mogu predložiti za državnog odvjetnika. Rekli ste da bi od SOA-e tražili da vam da, kao što kaže Plenković, rezime iz kojega bi bilo jasno da on nije taj čovjek. Za što? Za Turudića mi ne treba sigurnosna provjera, ali za vas recimo. Ma ne, vas, ja govorim o rezimeu, ne govorim o sigurnosnoj provjeri. Ne, ajmo iz početka. Ali za vas, da ste vi kandidat za nekoga, poznaje vas površno, znači onda bi tražio od SOA-e. Da mene da bi tražili, tako a je. Da Turudića ne bi. Ne bi mi ne treba. Zato jer znam da ga ne bi kandidirao. O tome vam pričaš. Ne mogu Turudića kandidirati ako čovjek ima loš poslovni CV. I ako se zna da je 2014... Dobro, znači cijela ta priča o sigurnosnoj provjeri koju vaši kolege iz oporbe i predsjednik furaju je bespredmetna zapravo jer sigurnosna provjera ne treba, ali tako? Pa ne možete tog čovjeka kandidirati ako ste normalni. Možete ga kandidirati ako niste ja normalni. Pitam, pa to ti kažem. Objažem, znači ja vas... Recite to Mišelu Jakšiću koji je šef odbora za pravosuđe. Za što? Ili ovome drugom. Pa da ne troši vrijeme na to, jel treba, jel ne treba, ja kažem, ko bi trebao šta bi. Znači, da li normalna osoba normalna osoba u Hrvatskoj. Dakle, može Turudića predložiti za šefa DORH-a? Ne može. I naravno tu sad postoje različite pravne one igrarije, sad sigurnosna provjera A, sigurnosna provjera B. Dakle, tog čovjeka ne predlažeš, točka. Ne predlažeš ga, zato ti ne treba sigurnosna provjera. Sigurnosna provjera ti je Slobodna Dalmacija, Jutarnji list, Večernji list, Indeks, T-portal, to ti je sigurnosna provjera. Nisam spomenuli N1 sad. Pa tebe ću na kraju spomenuti, ne brini. Pa nisam ja N1, to bi ispalo kao neki zajedno, drugi koji misle razgovaramo. Da su ovaj, znači, država ili stranka. Znači, sigurnosne provjere čemu služe, kao policy paper je moj odgovor. Znači, za neke koje ti nisu dovoljno dostupni podaci, znači da ako imaš primarnu ovlast, a to ti je predsjednik ili premijer, da zatraži sigurnosnu provjeru na primjer gospodina Bobića, kojeg ja želim imenovati, dajem pojma, za šefa HANFA-e. I onda vidimo u sigurnosnoj provjeri nešto što možda ne znamo. Ako od ovak je sve čisto ko suza, pa ne može biti kandidat. Ne može biti kandidat. O tome se radi. Jesam bio dovoljno jasan. Dobro, pa nadam se i vašim kolegama onda da ne gube vrijeme na ovo. Ja to pričam dva tjedna. Ali oni ništa. Ma nebitno. Mislim, njihovo pravo je, dakle, oni su zakonski i legalno su oni u pravu, kolega Listi. Samo kažem, za Turudića ti ne treba sigurnosna provjera, ne može proći. U glavi tvoj ti ne može proći. Hvala vam, gospodine Hajdrović. Neću me tjerati, tek sam si vode popio. Pa ja, upravo smo postigli dinamiku razgovora.